A nažalost, ovo je samo jedan od argumenata koji potvrđuje našu tezu, ono što mi socijaldemokrati vjerujemo, a to da taj cijeli sustav treba protresti. Da na položaj ne mogu dolaziti ljudi koji su evidentno moralno i etički nedorasli tom položaju, kao što je novo imenovani glavni državni odvjetnik, isto kao što i aktualna glavna državna odvjetnica nema problema sa reduciranim izričajem i pred Saborom i pred hrvatskom javnošću. Dakle, dok takve osobe vode sustav, naravno da očekujemo da je na nižim razinama loše. I tu ne bi trebalo biti zastare. Ovo su preozbiljne stvari da zastara postoji.